Ja sam Laura Skala, imam 19 godina i studiram geografiju u Engleskoj. Prošle godine sam već otišla u Englesku i tada sam otišla na 0. godinu koja se zvala Foundation in Life, Biomedical and Environmental Sciences. Time sam htjela još malo steći neku dubinu i shvatiti čime se točno želim baviti. Znala sam da želim ići u smjeru klime, klimatologije, atmosferologije i tih prirodnih znanosti vezane za zemlju. I onda sam ove godine se odlučila za BSc iz geografije. Iskustvo generalno je stvarno odlično. Upozna se jako puno ljudi iz cijelog svijeta, upozna se potpuno drugi mentalitet, kako ljudi funkcioniraju i po pitanju nekog okoliša, ekologije, kakva su pravila gore, šta oni rade po pitanju kako bi spriječili klimatske promjene. U tom pitanju stvarno se jako stekne neka druga perspektiva koja smatram da je vrlo korisna i za mene individualno, ali također onda kad dođem u Hrvatsku mi je jako drago onda popričati o tome sa prijateljima, sa obitelji, reći im što sam naučila. Razlika između brige o ekologiji u Hrvatskoj i u Engleskoj nije jako velika. Mislim da se po pitanju recikliranja skoro pa jednako reciklira. Smatram da je puno aktualnija tema gore. Mislim da kad pokrenem razgovor recimo s nekim o klimatskim promjenama, o tome što bi se moglo dogoditi gore, će puno prije razgovarati o tome i puno će biti otvoreniji, saznati nove stvari, a ne samo se zatvoriti i reći da se mene to ne tiče. U Green Movement sam se uključila početkom 2019. godine. Ja sam vidjela da se ništa ne događa u Hrvatskoj, što sam smatrala da nije baš korektno, jer iako Hrvatska možda nije jedna od glavnih zemalja koja pridonosi klimatskim promjenama, jako je bitno da mi kao zajednica proširimo svijest ovdje za ljude koji će se možda baviti time, za ljude koji ne znaju o čemu se radi, a trebali bi znati jer je to nešto se na kraju dana stvarno tiče svih nas. Većina ljudi će reći da najviše stakleničkih plinova je uzrokovano nekih 70% dolazi od nekih 100-tinjak korporacija, što je istina i onda će time reći da mi individualno ne možemo puno napraviti, ali mi smo ti koji tim korporacijama moramo reći da smanje stakleničke plinove, da smanje konzumaciju plastike i plastične ambalaže, da prestanu odlagati toksičan otpad na neprimjerena mjesta. Mi smo ti koji moramo napraviti tu promjenu. Na kraju dana dolazi do toga hoćemo li mi ostati dio problema i sudjelovati u tome i podržavati to ili hoćemo li postati dio rješenja.